Pozdravljam vas u 55 minuta. Hvala vam da pratite moj podcast. Moj današnji gost je e, saborski zastupnik, doktor znanosti e, Zlatko Hasanbegović. zamolila sam ga za razgovor jer je posljednjih desetak dana u javnosti a, u javnosti izišla jedna izuzetno važna tema. A to je tema učbenika, a, školskih učbenika u Hrvatskoj. Povod a, su bili članci, analize koje je objavio portal Narod.hr o učbeniku iz povijesti za četvrti a, razred koju je izdavačka kuća Profil Klet e, izdala. Autor e, je gospodin Hajdarević i e, još dvojica autora. Pokazalo se da je učbenik prepun pogrešaka, netočnih tumačenja, e, ne znam još kako bih to opisala i ministarstvo je te učbenik povuklo. Zlatko, hvala ti da si našao vremena. Hvala na pozivu. Ovo je tema koja je tebi zanimljiva, jer se baviš 20. stoljećem. Upravo to vrijeme je ono što su učenici trebali savladati građu. Evo, daj nam reci za uvod, prokomentira kako ti vidiš cijelu ovu situaciju s ovim pa Ovo je samo vrh sante ledenovog brijega u cijeloj državnoj udžbeničkoj politici. Taj problem se u javnosti pojavio upravo preko ovoga konkretnog udžbenika, ali vrlo je pogrešno zadržati se samo na analizi toga uđbenika, mi sad ovdje imamo različite interpretacije, dakle tema se želi obrnuti, dakle pokušava se govoriti o nekakvoj cenzuri, nametanju nekih pogleda, a ključno pitanje nije zašto je taj uđbenik povučen, već kako se on uopće mogao naći na popisu uđbenika i dakle, ja bih naglasak i ovo iskoristio kao zapravo dobar šlagovor za ključnu temu što je zapravo zakon o udžbenicima koja je odgovornost hrvatske državne prosvjetne politike što je to udžbenička politika imamo je mi na pravi način ili ne taj uđbenik sam prvi put imao u rukama i ovlaš gledajući dijagonalno između kuhanja juhe i glavnoga jela pronašao sam na desetke faktografskih pogrešaka, problematičnih interpretacija i naravno gledano taj uđbenik vidim kao tipičan primjer jednog ideološkog pamfleta iza kojega stoji cijeli jedan javnosti potpuno nepoznati interesni kartel koji obuhvaća dio nastavnika povijesti koji su se nametnuli u taj proces nastajanja udžbenika jednu spregu recenzenata kong određenih nakladnika određenih akademskih lobija posebice na Filozofskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu i zapravo potpuno jalove državne prosvjetne politike. To vrijedi za sve vlade u proteklih 20 godina, koji su zapravo doveli do ovoga da hrvatska javnost uopće ne zna. A i roditelji dakle nisu svjesni kojim se sve odgojno identitetski vrijednosnim eksperimentima podvrgavaju njihova djeca u našem obrazovnom sustavu koji je zapravo posljedica jednog dugoga procesa o čemu možemo govoriti dobro e, sada za početak e, spomenuo si zakon o udžbenicima je da postavimo okvir dakle neka kuća izdavačka kad želi da njezin udžbenik dođe u katalog udžbenika, a to znači da ga nastavnici tog predmeta imaju pravo koristiti u školama za poduku đaka. Dakle, kako, koji su to koraci koji se tu moraju proći, što kaže zakon. Dakle ja bih krenuo od početka što je temeljni problem. Sva ova zbrka pa i ovi ekscesi koji su zapravo samo mali dio toga širega mozaika su po mome dubokom uvjerenju posljedice takozvane liberalizacije tržišta uđbenika koja je začeta još tisu, sredinom 2000. -tih godina zamisao, osim naravno lobističkih interesa određenih nakladnika, ja samo podsjećam da je riječ o vrlo lukrativnoj djelatnosti koja godišnje obuhvaća preko 50 milijuna eura. temelji zamisli te takozvane liberalizacije je bila da će se uvođenjem takozvane konkurencije među uđbenicima, pojačati, povećati njihova kvaliteta, dakle kvaliteta nastavnog procesa i tako dalje i tako dalje, no svaka račlamba toga što imamo od sredine 2000-ih je pokazalo po mom dubokom uvjerenju da do toga nije došlo. Dakle, temeljno pitanje što je udžbenik posebice što su udžbenici ključnih identitetskih predmeta povijesti hrvatskoga jezika i još nekih predmeta dakle je li udžbenik roba na tržištu ili je udžbenik jedan od važnih instrumenata državne prosvjetne i obrazovne politike koja ima svoju odgojno obrazovnu, ali identitetsku sastavnicu. To je svak, svugdje u svakoj zemlji. Dakle, mi ovdje imamo potpuno pogrešnu raspravu o nekakvom pluralizmu mišljenja i slično. Dakle, uđbenik nije znanstveno historiografsko dijelo. Dakle, različite interpretacije su protstavljene, Interpretacije su sastavni dio povijesne znanosti, oni su legitimne poželje, mi živimo u slobodnoj zemlji, nitko ne može imati monopol na istinu i prošlost i slično, ali to jednostavno nije svrha uđbenika, dakle uđbenik povijesti hrvatskog jezika i slično ima i jedan kanonski nacionalni identitetski aspekt koji ne oblikuje takozvana javna rasprava i slično. Dakle, slušamo sve te ove dane floskule, dakle već legitimna državna prosvjetna i obrazovna politika kada već imamo državu. Dakle, ukoliko država nema kanonski identitetski i vrijednosti monopolna unutar sustava državnog obrazovanja ona ne mora ona ne mora ni postojati ali drugim u... riječima ovaj ja bih otišao korak dalje sve ovo ovo je samo jedan ekstreman primjer dakle ja bih doveo ja bih doveo u pitanje i problematizirao sve udžbenike svih nakladnika posebice sa posebice za četvrti razred srednjih škola i osmi razred osnovnih škola, dakle oni koji obuhvaćaju dvadeset stoljeće i zapravo mi imamo jedan paradoks. Hrvatska država je ključni instrument svoje identitetske obrazovne politike prepustila nakladničkim lobijima, dakle, lukrativnoj djelatnosti, dakle jednom kartelu interesno. interesno, ne samo financijskom, konkretnom slučaju uvijek pored financijskih postoje i stanoviti vrijednosno ideološki, instrumenti koji su legitimni u historiografiji, ali oni po mome dubokom uvjerenju kada se raščlani njihova ideološka pozadina, a to je riječ o jednoj dobro umreženoj mreži nastavnika, profesora, nakladnika, recenzenata, dakle svi su u višestrukom sukobu interesa. interesa. Dakle, ono što sam i kao ministar kulture imao prigodu vidjeti u onome što se naziva Havc mi to danas imamo na tržištu uđbenika. Dakle, radi se o ljudima koji su pod krinkom znanosti u naravi nastupaju kao sve ono što prigovaraju drugima kao komesari, dakle kao monopolisti za koji stoji dobro, jedna dobro umrežena struktura koja ima i svoje međunarodno pokroviteljstvo različitih tečajeva, edukacija i slično. Ta mreža ima svoje pipke izvan Republike Hrvatske, dakle sve ove probleme i različite debate možemo vidjeti u nekim susjednim zemljama i zapravo ključna važnost činjenice da, ovo, da je ovo sada došlo do javnosti je u tome da to ne smije ostati na toj površnoj razini određenih faktografskih interpretativnih interpretativnih dvojbi u samim uđbenicima već treba otići, krenuti ab ovo i postaviti pitanje što je državna, ponavljam, prosvjetna pa i uđbenička politika. Dakle, škole ne mogu, po mome sudu, biti poprište stanovitih interpretativnih ratova i dvojbi mi sad imamo jedan absurd. Dakle, kako nastaju uđbenici? Tako da pojedini nakladnici na temelju široko postavljenoga kurikula, se javljaju na natječaje, dakle oni pišu uđbenike država odabre, odabire, postoje višestruke recenzije, dakle recenzije samih nakladnika, recenzije ministarstva, ministarstva znanosti i obrazovanja, dakle, postavljam pitanje, mi možemo se dotaknuti nekih konkretnih stvari, koja je odgovornost, ko su ti recenzenti, oni su bili plaćeni, za sve to kakle, kako su mogle promaći ne samo određene interpretativne dvojbe vezane uz drugi svjetski rat, domovinski rat i nastanak moderne hrvatske države, već faktografske pogreške koje dovode u pitanje kompetenciju, dakle elementarna znanja, to jest neznanja svih uključenih u, u, proces, u proces recenzija. Dakle kada država odobri veći broj udžbenika oni se prepuštaju pojedinim školama i nastavnicima naravno to su utjecaj ravnatelja da biraju udžbenik od pojedinoga pojedinoga nakladnika bez bilo kakvih jasnih kriterija kao da se bira između krušaka i jabuka naravno u pozadini se kriju moćna lobiranja s obilježima korumpiranja posljednjim zakonskim novelama to je na prvi pogled onemogućeno, ono ali do tada smo imali jednu bizarnu situaciju da su nastavnici bili predmetom različitih marketinških kampanja, ucjenjivanja, darivanja, dobivanja popusta na kupovinu ne znam od hrane do, do čarapa i slično, kako bi se odabrao baš taj uđbenik. U mojoj slici idealu državne prosvjetne politike, posebice u nastave povijesti, dakle, uđbenik ima identitetsku odgojno-obrazovnu važnost, sadržaj treba, naravno, biti u temelje na elementarnim povijesnim činjenicama ali on ima on mora imati i kanonsko značenje i potpuno je neprihvatljivo da moj jedan sin uči povijest 20. ili bilo kojega stoljeća po jednom udžbeniku samo zato jer je netko to tako u toj školi na temelju nejasnoga lobiranja odabrao a drugi koji ide u drugu školu uči potpuno pod potpuno iz drugog uđbenika koji, a oba ta uđbenika jesu i mogu biti vrijednosno, vrijednosno, dakle, potpuno interpretativno različita pa i sadržajno, sadržajno su Dakle, nastava povijesti i uđbenička problematika ne može biti predmet nekakvih historiografskih pluralističkih intervencija i slično već učenja o ključnim ključnim pitanjima a ovo o čemu mi sad raspravljamo može li se može li se interpretirati ovako ili onako može to je potpuno legitimno to je to ne može biti predmet nastave povijesti u osnovnim i srednjim školama, dakle to je predmet ozbiljne historiografije, znanosti i različitih interpretacija koje postoje i u hrvatskoj historiografiji, međusobno su protstavljeni, kao i u historiografijama bilo, bilo koje zemlje. Dakle, ali kad govorimo, dakle ti se opisao ovaj način na koji udžbenik dolazi na tržište odnosno na način na koji ga se odabire od izdavača, on ima autore, ovaj udžbenik koji je sporni, radi toga jer ima u njemu puno informacija da bude lakše razumjeti, on ima tri autora koji su napisali taj udžbenik. I općenito svi dakle, udžbenici su zapravo dijelovi. Timski, timski rad jer u, u pravilu, u nastanku svakoga udžbenika sudjeluju što je potpuno razumljivo, ljudi koji su nastavnici povijesti, dakle kod ima tu jednu metodičku dimenziju i ljudi koji su povjesničari, ali koji u pravilu su znanstvenici, kompetentni u svojim zvanjima, ali koji nisu uključeni u proces nastave. Poduke, odnosno uđbenik poduke, mora imati istin, dakle sadržavati točne povijesne činjenice, mora imati, mora biti one napisane tako to je i definirano u kurikulu jel tako moraju biti metodološki postavljene da ih učenici mogu razumjeti da im mogu biti da, što da, lakše prihvatljive to je definirano tako je i dakle postoje je pot... pravila oko toga da. dakle, uh, koja nisu ispoštovana ovom udžbeniku dakle onda smo imali tri recenzenta čija imena se nalaze na udžbeniku uh, koji svojim imenom i prezimenom kažu da su oni pregledali taj udžbenik i da je taj udžbenik dobar, da je on točan, da se oni s tim slažu. E, mi smo čuli od jednog od recenzenata u raspravi e, na, na, jedan od članaka objavljenih na narodu je rekao da nisu imali dovoljno vremena, dakle da ih izdavač, ali e, ok, ali i, samo da završim e, o recenzentima. Ok, i onda kad su oni to sve pregledali, oni su to dostavili ministarstvu, a ministarstvo je složilo prema zakonu e, o udžbenicima, komisiju, također od tri člana, definirano je tko ne može biti u toj komisiji. Narod HR je sada Uh, iznio uh, podatke o tome da je u toj komisiji bila osoba koja, jedna od osoba koja je bila u toj komisiji nije smjela prema zakonu uopće biti u toj komisiji, jer radi u agenciji za odgoj obrazovanja, ali to je druga tema. Dakle, i sad su tri recenzenta ministarstva obrazovanja plaćena i dobili bodove za to da pregledaju te udžbenik a gospodin Hajdarović, jedan od autora, je rekao da nisu imali niti jednu primjedbu. A mi imamo udžbenik koji je toliko prepun grešaka. Da evo što si ti rekao između juhe i glavnog jela, si vidio ne znam koliko pogrešaka i potpuno krivih interpretacija događaja. Između ostalog pobuna Srba uh, uh, je, nije napisano da je oružana pobuna ba, do, do, do banalne, uh, dakle imamo, to, mi, to sam prvo uočio kad sam otvorio, dakle dva procesa, re, re, postupka recenziranja, dakle, to je najmanje bilo koliko, šest, šest ljudi, nije uočilo, uključujući samoga autora, da se, dakle, kada se govori o dosezima moderne ili počecima arhitekture u Hrvatskoj, da se znameniti, dakle, hrvatski arhitekt, dakle, imamo sliku zgr zgrade Zagrebačke burze, dakle, danas je na Hrvatska narodna Banka da se on e, naziva Viktor Kovačević, a ne kako se čovjek zvao Viktor Kovačić. Dakle, to dolazi u pitanje, dakle, to je nešto zbog čega bi učenik dakle bio sankcioniran, tako je, da je krivo, po pocine, napisao, da je krivo tako. napisao, dakle, da je to svima promaklo. Da ne govorim mnoštvo, mnoštvo faktografskih, pravopisnih, dakle ja sam... Ribičević je krivo ja napisan tri puta. Ma Ne samo to, nego pitanje činjenice da postoji hrvatski standardni jezik, tak. dakle kojeg se autori nisu, među ostalim, pridržavali, dakle to ne govorim iz pozicije nekakvoga jezičnog purizma, već, već notorne činjenice, koristi terminologija koja se nije tu koristila ni u SR, ni u... SR Hrvatskoj. Dakle, fokus je bila pitanje domovinskog rata i slično. Dakle, cijeli uđbenik ima obilježje ideološkog pamfleta, posebice je sporno, naravno, razdoblje drugog svjetskog rata i porača. On bi bio dobar propagandno sredstvo na tečajevima Saveza za antifašistički boraca gospoda habulina i slično za nekakav ideološki parapolitički aktivizam ali to ne može to ne može biti udžbenik u hrvatskoj državi ponavljam dakle koja ima monopol sam po sebi dakle na oblikovanje dakle, školskih programa i tu sad imamo bizarnost. dakle mi od, od početka 20. stoljeća nepoznavanja procesa ne s razmjera u poučavanju koliko se pridaje nečemu što ima elementarno važno za povijest hrvatskoga naroda i nekakvih širih svjetskih fenomena i slično, do odabira fotografija, tendencioznih sekundarnih izvora. Mislim, ja mogu misliti što hoću o bilo kome, ali ne može Eugen Jakovčić i dokumenta biti i, i njihovi pamfleti primjer nekakvoga primarnog ili sekundarnoga izvora o kojem treba o kojem treba učenik raspravljati do do ženske mreže hrvatske i slično mislim to su sve legitimni akteri ako hoćete građanskoga društva, ali tome ne može biti mjesto, mjesto o udžbeniku do banalnih stvari, odabir fotografija. Dakle, ključne osobe koje se sugerira u kontekstu nastanka moderne Hrvatske države je Milka Planinci Ante Marković poznata kao Željezna Lady, gdje je poznata? Ja sam odrastao u tom vremenu, ja znam za različite viceve i općenito kako je javnost nju doživljavala, ali mislim to je potpuni... To, to, Oni usporečuju Margaret Thatcher, asocijacija, pazi, mislim, nevjerojatno. Dakle, do, naravno, onoga što je posebno dijelu javnosti bilo zanimljivo je interpretacija povijesne uloge Zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca, Dakle, gdje imamo ovu potpuno apsurdnu stvar. Navodi se da je poništena presuda, ali nije rehabilitiran. Pravno gledano, pravno gledano, svako poništenje presude se smatra da je osoba izuzeta od presuđene kaznene odgovornosti, dakle da ona je rehabilitirana, ali to je potpuno nebitno za ocjenu uloge zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca u hrvatskoj povijesti koja treba biti u uđbenicima hrvatske povijesti, po mom sudu je potpuno irelevantno je li došlo do te poništenja presude ili nije je jasno da je presuda sastavni dio montiranog postupka s jasnim, s jasnim ideološkim, državno-političkim, protu-hrvatskim, protu-katoličkim ciljevima tu primjer uzima se kao primjer o kojem trebaju raspravljati učenici, a to je naravno selektivno posezanje za izvor. Ima različite ocjene profesora Golštajna u kojem imamo bizarnje iz, zapravo iz, iz njegove jedne od sinteze Hrvatske povijesti, ako postoji i druge sinteze Hrvatske povijesti, gdje se kaže da je bio fanatični fanatični vjernik, katolički i, i kako se odani, odani, fanatični, vjeran katoličkoj crkvi, pa Zagreb, mislim, na, da ne govorimo o običnom vjerniku, da. bilo koje vjere, a ne nadbiskupu, dakle njemu pripisivati da je on fanatično odan svojoj vjeri, a što bi trebao biti i katoličkoj crkvi. Dakle, to su sve, to su sve potpuni apsurdi, naravno vrlo tendenciozno, dakle ja sad ne primjere, mogu jednostavno, da. jer taj, mogao bi se napisati udžbenik koji bi se bavio samo, samo, time, samo tim udžbenikom. Dakle, primjer uh, interpretacije pozadina različitih zločina u drugom svjetskom ratu za koje se nose odgovornost vlasti nezavisne države Hrvatske, dakle pitanje sudbine djece dakle koja se nalazila u različitim prihvatilištima to je pitanje dakle uloge što je sada u aktualnoj javnosti bilo Jane Budisavljević i cijelog jednog kolopleta događaju koje se sugerira da se radi o nekakvim logorima za djecu što ponavlja uopće Ponavljaju se, a onda se, tome ovako posebno mi je bizarno, bilo dakle u mnoštvu o, autoriteta, filozofskih, teoloških, dakle i cijeloga svijeta koji govori o različitim aspektima, zločina. Kao takvoga, uzima se misao ne znam po kojem mjerilu, gospoda Marka Vučetića, dakle, koji je predstavljen kao nekakav vodeći hrvatski teolog fi, te, ili filozof, gdje sad on lamentira da je zločin, naravno, gdje se tendencijozno u sliku toga, tog, te djece i uopće po, pogrešne interpretacije njegova misao koja je stvarno duboka i banalna, da je zločin, svaki zločin je zločin, ali zločin na djecom je poseban zločin, da. Eto, to nismo, to nismo, Znali do ja sad ovdje mogao bilo satima. Ali su ti zločini na djecom budući da se radi o mladim ljudima, o djeci da je tendenciozno i netočno je dakle opisano zločini nad djecom u Drugom svjetskom ratu. Ali zločini nad djecom u domovinskom ratu su također Ma, tendenciozno prikazani. Naravno, pa i jasno je se zapravo stvara jedna konfuzija, dakle vi neči, um ne čita, dakle to se ne treba čitati ni kao učbenički sadržaj, već predmet ove naše politikanske javne rasprave o tome tko je kriv, sugerira se odgovornost Hrvatske države u, u nastajanju za samosrpsku samu srpsku agresiju i Zlo namjerno, tenzenciozno se vadi iz konteksta izjava predsjednika Tuđmana o tome kako nezavisna država Hrvatska s prvog onog utemeljiteljskog sabora, prvog sabora ADZ 90. nije bila samo puki instrument, već izraz volje hrvatskog naroda, što samo po sebi je po mom po mom sudu potpuno utemeljeno i onda se dalje sugerira da je to izazvalo uznemirenje kod manjina. Kojih manjina, kad, kako, zašto i slično. Da evo jednoga, kako za sada posebno, o, o, tretmanu ratnih i poratnih zločina jugoslavenskog komunizma, to se usput spominje, gdje se zapravo tendenciozno to opisuje kao nekakva je to osveta koju je prethodi interpretacija događaja u drugom svjetskom ratu da učenik zapravo Kaže se pa, samo da. čudi kako još i više nije bilo tih osvetničkih zločina i slično do, do falsificiranja i nepoznavanja, govori se opet se ustrajeva na tom tak 22. lipnju takozvanom prvom par, sisačkom partizanskom modernu koji polemici s gospodom Klasićem i sličnima, dakle rekao sam kad mi netko dokaže da je tada utemeljen taj odredac, odredac svih svojih diploma, magisterija, doktorata i onda ono što je za bolje poznavatelje. Dakle, od 1939. kada je sklopljen pakt Hitler Hitler-Stalin, molotov ribentro posljedica je bila, dakle, podijela Poljske, među ostalim likvidacija baltičkih zemalja, teritorijalno širenje i Njemačke i Sovjetskoga saveza. Politika komunističke partije Jugoslavije je slijedila kominterninu liniju i rat je od 1939. do 1941. godine nazivala imperialističkim ratom za kojeg su snose odgovornost engleski i francuski ratni huškači u ovom uđbeniku se, kada se spominje taj sisački partizanski odred, koristi formulacija da je tada komunička partija pozvala na ustanak i slično, a da je do tada osuđivala imperialistički rat koji su vodile sile Osovine, doslovno, doslovno citiram. I, i, tako dalje i tako dalje, ali... samo, no, moj dojam iz onog što sam ja pročitala e, e, iz tog uđbenika i o tom uđbeniku je da se u stvari do 90 povijest, do domovinskog rata praktički, razlike između načina podučavanja povijesti u ovom Hajdarevićom uđbeniku i načina na koji je bila službena poduka u Jugoslaviji nema razlike. Nema razlike i to čak to čak vrijedi zapravo za sve udžbenike. Dakle, bolja bolja svih udžbenika pokazuje te metodološke i paradigmatske nedostatke u svim tim kurikulima i nastavnim planovima i programima od 1990 do danas jer cijeli koncept od periodizacija, terminologija je zapravo zadržan iz komunističkoga razdoblja i zapravo Čak i autori koji se u njihovom historiografskom djelovanju ne može, autori nekih uđbenika od 90. do danas, pripisati taj interpretativni postupak, su jednostavno bili vezani okvirom kojega propisuje država. Vi smo, ispomenuli smo ovdje tu riječ kurikul, koji se zapravo pogrešno naziva kurikulumom, već kad govorimo o hrvatskom jeziku, e, moramo se sjetiti, budući da ovdje javno pamćenje traje ne duže od mjesec. Dana moramo se sjetiti takozvani cjelovite kurikulne reforme gospodina Jokića i slično. dakle To je bio jedan klimaks jednog identitetskoga udara na hrvatski obrazovni sustav u vrijeme ministra Jovanovića tada je stvorena jedna, jedan interesno ideološki kartel kojemu je cijela reforma obrazovnog sustava predana kao plijen svi akteri uključeni sada u ovu aferu su zapravo tada kapilarno stvorili pod pokroviteljstvom tadašnje državne politike u kriku Vlade i ministra Jovanovića. I dakle Milanovića. Milanovića i svega sjetimo se da je ta to pitanje bilo instrument parapolitičke akcije kada se jedna Vlada u kojoj sam bio ministar rušila demonstracijama za gospodina Jokića koji je iz nepoznatih razloga proglašen glavnim guruom i vrhovnim reformatorom dakle u najmanju ruku izidor kršnjavi našega vremena iz nekog razloga on dan danas ima taj status preko svoga isti, dodjelju, ne samo da. mediji jer lako je za medije već i putem državne prosvjetne politike ne da. samo takozvanih ljevih vlada već i ovih koje, su koje navodno ljeve. nisu koje navodno nisu lijeve tada su se organizarali spontane tobožnje demonstracije s trgobana se. Jelačića. Transparenti su naravno po, po metodi jogurt revolucije dijeljeni u središtu jedne tada i sada oporbene stranke i slično. Dakle, ovo sve je sada odličan povod da se vratimo na meritum. A to je što je državna prosvjetna politika koja je uloga udžbenika, posebice ključnih identitetskih predmeta u toj državnoj politici postoje li ona i vratit se na početak ono, ono čemu ja osobno ono, ustrajavam makar oko toga nema suglasja po mome sudu, osim ideološke penetracije, sve to je i posljedica takozvane liberalizacije tržišta uđbenika, dakle lukrativnih lukrativnih financijskih interesa. Da, budimo do kraja, ja sad neću ovdje osobno spominjati ni imena, ni slično. Dakle, tržište uđbenika je sada, je stvorena jedna vrsta oligopola, tri, tri nakladnika. I onda da se, što bi rekli, Vlasi ili Turci ne dosjete, onda je stvoren jedan izdavač, nakladnik preuzima ulogu takozvanog lijevo-liberalnog, jedan je kao eto centristički, a jedan je malo više kvazi desno i onda se u toj zapravo prvorazrednoj prevari za koje stoji financijski interes se stvara ta konfuzija i potpuna zbrka, gdje mi za jedan predmet imamo najmanje tri potpuno i sadržajno interpretativno različita udžbenika koje navodno odabiru nastavnici slobodnom voljom pa se postavlja pitanje šta je uopće uloga državne prosvjetne obrazovne udžbeničke politike šta da bude samo sitni instrument i provoditelj i provoditelj ono što... zapravo zakolisnih financijskih interesa nakladnika. I ja vam to jamčim i na kraju iz svoga iskustva saborskog zastupnika koji gleda pa ako hoćete i ministra, koji gleda nastan zakonodavni taj cijeli proces, zakon nisu izraz, bilo kakve državne, državne ovi konkretno prosvjetne uđbeničke obrazovne politike koje opet se vraćaju na prvorazrednu identitetsku vrijednost jer onda možemo napisati raspisati natječaj u kini ili u njemačkoj da se pišu udžbenici hrvatske povijesti ili hrvatskoga jezika u poljskoj ima značajan broj slavista koji bi zapravo mogli bolje napisati primjerice nego, do, nego ovaj pr udžbenik iz hrvatskoga jezika i jezika i slično dakle u pozadini oblikovanja zakona imamo privatne financijske interese. Dakle ova priča koja je ovdje koja je ovdje je tek načeta i ta vrsta javne polemike primjerice u Srbiji traje već barem jedno desetljeće kada je Vučićeva navodno desna vlada pod utjecajem stranih veleposlanstava e, i nakladničkih lobija na neki način likvidirala dotadašnji zavod za udžbenike i nastavna pomagala koji je bio državna ustanova i koja je dotada imala monopol na izdavanje dakle udžbenika i gdje je, gdje je zapravo neka vrsta polumonopola sa ogromnim financijskim dobitima, prepušteno jednom nakladniku. Pogodite o kojem je riječ. Upravo ovom profil Njemačkom klet. ovdje se zove profil Klet, jer je taj klet kupio profil. bi kupio profil. To je zapravo jedna moćna Njemačka nakladnička grupacija koja zapravo koji zanima monopol, dakle jedan od vlasnika Kleta je nedavno u Srbiji prozivao Učića da se očekuje dodatne izmjene zakona o uđbenicima sukladno razgovorima koji su vodili, a koji naravno koji su onda uključena i strana veleposlanstvo, što je potpuno legitimno, jer strana veleposlanstva služe u pojedinim državama da lobiraju za interese tuđe, to je s te konkretne države, države dok od nas imamo nakaradeni uh, model gdje je državna politika, ovom um, konkretno nije instrument Hrvatske državne, prosvjetne, obrazovne politike, već se pretvara u instrument financijskih, a to nije riječ samo o financijskim, ali postoje uvijek uz financije i stanovite, konceptualne, ideološke ili kako vole ti ljudi reći, narativne pozadine. Jedan od uključenih u ovu raspravu među ostalim stručnjak za nešto što prije dvije godine nikad nitko nije čuo što je to, to se zove takozvana javna povijest to bi bila, to mislim na gospodina Jankovića, dakle, to je javna povijest i što je javna povijest, to je nekakva je to novo smišljena poddisciplina povijesti koja se ne bavi poviješću, dakle onim što se dogodilo, dogodilo, već kakva treba biti uloga pogleda na povijest u suvremenom društvu, oblikovanju, zapravo inženjeringu, identiteta, i slično, i eto, a naravno monopolisti u toj takozvano javnoj povijesti trebaju biti, trebaju biti ti ljudi. A uvijek imamo isti interes, isti recenzenti, isti nakladnici, isti nakladnici, ne samo uđbenika, već to, to je dakle jedna umrežena, ja sam općenito još 15 godina sve to nazivao na neki način uđbeničkom mafijom. Dakle, a zašto vraćam se na početak, jer je zapravo država, takozvanom liberalizacijom tržišta uđbenika, prepustila nas, proces cijeli nastanka, oblikovanja i sadržaja uđbenika koji je ima ključnu, jer to je blasfemično reći, ali ja to ponavljam, udžbenici povijesti hrvatskoga jezika nisu roba na tržištu poprište nekakvih kvazi interpretativnih pluralizama, oni imaju prvorazrednu identitetsku vrijednost. Ali ta, kad ti govoriš o identitetskoj vrijednosti, ona je ustavom i također definirana. Ona, pa ona je definirana, definirana činjenicom, činjenicom da postoji, da postoji hrvatska, hrvatska država. država kada neće postati hrvatska država, onda to neće imati identitetsku vrijednost. Dakle, to je jasno, ali to je u svakoj državi. u svakoj državi. Dakle, gospodo, slušao sam jučer na Hrvatskom radiju nekakve rasprave, dakle to je pogrešno pitanje, nema tu nikakve... Pa mislim, novinarka na Hrvatskom radiju je bila toliko pristrana, da nije postavila niti jedno pa je, razumno pitanje. Ona je prisrana, ja sam uvjeren iz ideoloških razloga, ali ovdje se radi o prvorazrednom neznanju. I zapravo da. vaša je tu važna uloga što ste otvorili jedan prostor da se javno zapravo upozna s meritumom te da. problematike. Ovo je samo, Slažem ovo je se. samo. Povlačenje udžbenika je površin. prvi korak, dakle, a ne kraj. Prvići, a pitanje tako. nije opet zašto je udžbenik povuče, nego Tako kako je, je mogao doći. Dakle, ja uopće nisam, ja, mene ne zanima ni gospodin Hajdarević ili kako se već zove, mene osobno zanima ministar znanosti i gospodin Fuchs. Dakle, vi se možda da sjećate, to je bilo u, u ovom ili prošlom sazivu sabora, ja sam postavio pitanje ministru zastupničko, na koju nikad nisam dobio nekakav odgovor, kako je moguće i zašto da je jedan film dakle dnevnik Dijane budisavljević to je jedan pseudoigrano dokumentaristički film putem agencije za odbroj, obrazovanje potpisala je to, to tu odluku koja ne znam je li stavljena ikad van na snage gospođa kralj za vrijeme ministrice podsjetite me ministrica znanosti i obrazovanja je bila gospođa iz škole za život da, i da slično dakle, dakle, dakle da se taj predmet uvede u osnovne i srednje škole u sklopu podučavanja u sklopu nastave povijesti podsjećam dakle u tom filmu dakle, to, to, to nije dokumentarni film to je pseudo dokumentarno igrani film dakle on je nastao na pozadinu jednog dnevnika Jane budisavljević koji sam po sebi je tek jedan od povijesnih izvora, ali se taj film ne drži ni toga dnevnika u tom filmu u sklopu jednog od dijaloga na Zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac se naziva ispovjednikom zapovjednika Jasenovačkog logora, dakle to je parafraza one Vulinove Ustaškom vikaru i slično on je prikazan kao nekakav smutljivac, kolebljivac, čovjek slabog karaktera. I slično što je sve legitimno kako se zove u sklopu nečije slobode kreativnosti što se financira našim ali novcem. je legitimno pose pitanje i ne samo našim novcem nego se taj film financirao i srpskim državnim sredstvima Divjak, tako je i to bi sad trebao biti taj film bi trebao biti jedan od pomoćnih izvora u nastavi povijesti to nije reč o ovom udžbeniku, dakle, to je u jednom drugom udžbeniku iz osmoga, iz osmoga razreda, dakle... Dakle, u stvari, nudiš, nudi se film koji sebi sadrži povisne krivotvorine kao nešto o čemu se treba uh, koristiti u procesu podučavanja djece koja bi trebala savladati uopće prvo točne podatke. Jer ako je to tako, Dakle, tu se jedno postavlja pitanje, ali mi sad se ovdje se nek zaziva nekakva javna debata pod krinkom kritičnog mišljenja, se zapravo žele dekonstruirati ključni koncept modernog hrvatskog nacionalnog identiteta, nastanka hrvatske države, kad bi otišli korak dalje, pa postavlja se pitanje čemu onda Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Čemu država prosvjeta politika? najbolje onda prepustiti stanovitim udrugama, interesnim lobijima, interesnim lobijima i slično. To... Ali taj, samo da, oprosti, da, da, da samo da ti postavim pitanje vezano sad za ovo još jednom za to pitanje, a, kada govoriš o a, odgovornosti države, Dakle, odgovornost države je u tome da ona podučava istinu, to je broj jedan. Ne može država podučavati se... laž jer bi to bila propaganda onda Jasne. ne povijest, jel tako? Dakle, istinite događaje i da odredi što je bitno da u izgradnji identiteta hrvatskog ljudi usvoje. Koje su to najvažnije stvari Naravno, koje trebaju razumjeti, to se koje možemo se možemo nazvati nacionalnim kanonom i to obuhvaća i pite. mi smo imali rasprave o lektirama, obveznim, pa je ovaj sadržaj ili onaj, što je opet e, otišlo pogrešnom smjeru na način da se sada raspravljalo o nekakvim sadržajima romana, stvarao se opet krivi dom da se ovdje želi sloboda književnog stvarala, što dovest u pitanje, dakle, potpuno je legitim na književne interpretacije dijela bilo koje pozadine i i uopće nije stvar u tome, ali legitimna je i uloga i odgovornost države, Ministarstva državne prosvjetne, obrazovne politike u odabiru onoga što treba biti kanon i što treba biti sadržaj, sadržaj poučavanja. I to odnosno, je tako, e, tako svugdje. Mi, tako, mi sad možemo tu neke sofistički raspravljati svugdje. da netko želi da, to je. Tako država propisuje putem kurikula i činjenice što je da odobravate udžbenike dakle, što, što je nekakav i ako hoćete i vrijednosno identitetski sadržaj. Dakle, tu ne može biti nikakvog pseudo pluralizma, dakle, škola nisu, škole nisu mjesta za znanstvene kolokvije i okruglo stolove dakle nemoguća je situacija ljudi ovdje danas mi to nismo svjesni da se u jednoj školi samo zato jer je netko možda dobio tablet ili pet posto popusta na izdanje jer mu je neko kupio čarape skriveno ili otvoreno poučava po jednom udžbeniku a u drugoj po drugom po mom mišljenju treba postojati samo jedan udžbenik povijesti Tako. i točka, a rasprava se vodi o tome kako dolazimo do toga jednoga, dakle kako on nastaje, što su recenzenski postupci i slično i u konačnici koja treba biti uloga ako već ne postoji državno tijelo, nešto poput zavoda za uđbenike što je isto bila svemično pomisliti, može biti uloga privatnoga nakladnika, dakle, postoji sustavi javne nabave, narođbe, dakle, država propiša sadržaj udžbenika i okvire tehničke i slične naravi, a onda uđbenik, nakladnik koji ponudi manje tiskarske troškove i slično. Ovdje postoji jedna socijalna dimenzija, dakle, tržište ideja te takozvani liberalizacije je bila da će doći do značajnog pojedinjenja udžbenika jer tamo gdje nema besplatnih udžbenika, dakle to je, to je veliki financijski teret za, za, roditelje. Za, za roditelje i umjesto da raspravljamo o tome da udžbenik takav, tako u tom postupku nastao o kojem govorim, zapravo bude potpuno besplatan jel ostalo zato služi novac poreznih obveznika. Dakle, ovdje se ne radi o nikakvom etatizmu ili, ili socijalizmu, već je zapravo legitimnom postupku države, dakle država još uvijek ima nadležnosti, a zapravo kada vidimo od koji se sve vanjski čimbenici, vladini i nevladini zapravo, kapilarno preko seminara, udruga, stipendiranja, nametanja što treba, kako se treba učiti o ovome ili onome, postavlja se pitanje, dakle, unutar uk to je jedna od posljedica našeg ulaska u EU, a cijela ova i liberalizacija i penetracija različitih čimbenika i rezultat tih, pre, tih prestupnih, kad smo se mi morali suočavati, takozvani suočavanje s prošlošću, naravno selektivno jer suočavanje sa komunističkom prošlošću to, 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 se, ne, to, ne trebamo, to da. se ne treba, dakle, i slično je je upravo upravo dovelo do u, dovelo do ove situacije i ono što smo imali tradicionalno u Habsburgskoj monarhiji dakle ta četiri bogoštovlje nastava dakle uprava i pravo suđe kao, sas, kao a, hrvatski autonomni poslovi što smo imali u socijalističkoj republici hrvatskoj Koliko dakle ispostavlja se pitanje Dakle, da, koliko toliko, ali ovim što sada imamo pozadinski posebice preko tih lukrativnih strani financijskih interesa, dakle, Hrvatska država se iz meni nepoznatih razloga odrekla i onog suvereniteta koji joj nedvojbeno pripada, dakle, u kulturnim i prosvjetnim politikama i po načelima ovakve Evropske unije. Kakva je ok taks. dva pitanja prvo pitanje odnosi se na to da dakle svaka država u stvari odlučuje o tome da e, povijest što njezini đaci što hrvati za razliku od španjolaca i za razliku od Italijana trebaju znati o sebi jel tako o svoje povijesti Ta, tako o svom je. narodu onom što se događalo na njihov svjetsku povijest također uče a ovo na temelju činjenica, na temelju povisno dokazanih e, činjenica, a svaka država treba odlučiti u određenom vremenu, u određenom broju sati nastave, što će djeca učiti o sebi, što je najvažnije, je li tako? I u principu kad ti govoriš o ovom kanonu, ti govoriš o tome da je država ta koja treba reći nama je važno Jasno. da djeca usvoje ove istine, ove činjenice o sebi, o svom narodu, da razumiju što je dobro, što je loše i da znaju onda o sebi Imaju taj stav, jel' tako? I to je to. I te činjenice koje htjeli mi, ne htjeli, propisuje država, ali ne vidim tako tko, je. Tko, tko bi je drugi trebao propisati, ovo, mogu biti podložne interpretacijama. Zato jer imamo slobodno tako društvo. Je. Dakle, vi možemo, možemo gospodin Hajdarović, gospođa Koren, ovaj, ili ona, Janković, iliona, Janković gospodin, ja, mi, gospodin Budak, mogu, da, mi možemo voditi historiografsku debatu, javnu, debatu, ali to opet ne može osporiti činjenicu da u konačnici država propres, nema tog udžbenika koji će zadovoljiti zadovoljiti sve. Ali ovo sada što imamo, dakle, to je jedna vrsta prvorazrednog škandala, ali zapravo to je posljedica jada i bijede hrvatske državne, prosvjetne, obrazovne politike koju su uglavnom oblikovali ignoranti, ljudi koje to ne zanima i zapravo oni koji su svojim nedjelovanjem dopustili penetraciju u tu politiku zapravo parapolitičkih, ideoloških krugova, vrlo jasno i financijsko-vrijednosno povezani, koji imaju svoje mreže izvan. Hrvatske i koji se naravno kriju pod floskulama o takozvani kritičkoj misli, a upravo oni nastupaju kao neka vrsta nove ideologizacije i zapravo penetracije onih vrijednosti, tu se to se vidjelo i u pitanju građanskoga odgoja, to je pitanje penetracije rodne ideologije slično sve sve je to u svakom od tih udžbenika možemo naći, i to a to je ono što je zapravo bila marksistička dogma u vrijeme komunizma to se sada u nov, u nov promijenjenim okolnostima sa novim naglasima želi želi nametnuti, nametnuti u hrvatski obrazovni sustav. Dakle, mi ne trebamo imati komplekse, to se treba vrlo jasno reći, ne treba voditi tu nekakve mimikrijske šuplje rasprave, treba ići u meritum. Dakle, ne mogu oblikovatelji učbeničke politike biti lukrativni interesi nakladnika, tko god oni bili privatnih, zapravo pojedinačnih interesnih mreža, već su uđbenici instrument državne obrazovne prosvjetne politike koji u slučaju u slučaju ovaj nastaje povijesti hrvatskog jezika i slično, imaju prvorazrednu identitetsku vrijednost, imaju je u Francuskoj, imaju je u Norveškoj i slično. Mi smo ovdje već zaboravili, to je bilo prije 2000. i neke postala jedna tendencija da se naprave zajednički udžbenici povijesti za, sa, sa, za, za zapadni Balkan, zapravo to je tad prošireno, to je bilo od Hrvatske do Turske pa pa su, eto, jer su suprotstavljeni pogledi u nacionalnim historiografijama, što je točno i unutar nacionalnih, a morao bi se naći neki zajednički nazivnik, ja e, imam 5-6 tih uđbenika, oni su tiskani u Solunu, meni su kao povjesničaru koji nešto znam o tome bili dodatni, ovako koristan, materijal gdje se pokušalo napraviti uđ, zajednički uđbenik u kojem bi se primjerice Balkanski rato i početkom 19. soljeća zado, zadovoljilo i postigao se konsenzus uh, zainteresirane javnosti i u Grčkoj, i u Bugarskoj, i u Turskoj, i u Rumunjskoj, i u Srbiji, što je, mislim... Pustit ćemo smiješno, pretenciozno, pretenciozno i nemoguće jer to nije uloga poučavanja povijesti u, u osnovnoj i i srednjoj školi, dakle. Ali samo da te još vidimo, ono što kad gledam sad ove učbenike, ti si rekao da je to prisutno i u drugim učbenicima, ali kad gledam ove učbenik. U stvari sva iskrivljavanja idu u smjeru onoga što mi čujemo u velikosrpskoj propagandi to je ono dakle ti kad slušaš velikosrpsku propagandu dakle to dakle prvo to? apsolutno može povezati to što, što ste nazvali velikosrpskom propagandom i ono što slušamo u političkom i parapolitičkom diskursu određenih ideoloških krugova u hrvatskoj dakle mislim budimo potpuno jasni Dakle, tu se mi možemo sada u opisima nekih situacija iz 90 pa do današnjega dana zapravo mi vidimo odjeke hrvatskih političko-stranačkih, ideoloških, parapolitičkih debata, debata i, je, i slično. Kako ako ti u stvaraš, ako u stvaraš kod odraslog čovjeka, obrazovanog, stvaraš dojam da je u stvari pobuna pobuna, ne oružana pobuna, ne rat, ne Janavić, pobuna u Hrvatskoj, posljedica onoga što je radio predsjednik Tuđman, dakle... Naravno, Onda, nekih, onda pa znači to, da... To, Mi imamo to... od banalnih, dakle ovo kod da čitamo stanovite medije, dakle imamo slučaj Rajh pokojnog, nesretnoga, gdje se opet sugerira, eto, on je htio mir, ali ga je netko Hrvatske, Hrvatske što vlasti je, ubio što je točno da. ubio znamo te okolnosti ali se vrlo jasno sugerira onda u daljem i, i sugestivnim pitanjima i slično pa eto to je zapravo posljedica njegove likvidacije je srpska agresija napad na vukovar istočnu slavoniju jer eto da je on Ostojiv opstao ne bi rata bilo pa da. mislim to su to su vrlo tendenciozne besmislice, ja sam zadnji čovjek ko me poznaje, zna da ne želim nas kao cenzori ili slično, da, da. ja uživam u, u debati, polemici, ne bježim od nja za razliku od svih ovih koji se kriju iza floskula, sučavanje, s prošlošću, to, to je cijeli jedan meta jezik koji je nažalost preuzeo humanističke znanosti, što nije postalo prije još možda 15 15tak godina i upravo ti ljudi odbijaju bilo koju vrstu polemike i skreću cijeli ovaj problem sa bitnoga na bitnoga na nebitno da bi prikrili, prikrili svoju ulogu. Dakle, ako ovaj čovjek, nije u stanju napisati učbenik, Zanemarimo sad njegove ideološke interpretacije problematiče. Na faktografskoj razini koju se očekuje od učenika osmog razreda osnovne, ne od gimnazijalce, postavlja se pitanje, dakle ne njegove ideološke profilizacije, koje je potpuno jasno, on je ne on je neka vrsta ideološkog, Facebook, Instagram, aktivista, dakle čovjeka koji bi trebao biti u takozvanom nevladinom sektoru, a ne u, u, sustavu obrazovanja. Dakle, ako ti postavlja se pitanje koja je opće kompetencija, kako je moguće da osobe koje ne znaju da Viktor Kovačić nije Viktor Kovačević mogu doći u prigodu, prigodu, pisati, prigodu pisati Uđbenike. Uđbenike. Da sad ja ne ulazem, sad ono što većina što je sad, ja to gledam, to, to, to su bliska, kad je kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenca, kad je kraljevina Hrvata i Srba, Slovenca, kad je kraljevina Gosve, šta, kako to sad ima detalje, koje su stranke bile dopuštene, koje nisu, to je već sad bi rekao, danas je profesorica Koren u jednom oboženjem, ekskluzivnom odgovoru na tu problematiku koju nije ništa odgovorila, rekla da je sve to cijepidlačenje. Dakle, A -a. I ja sad ne bih Cijepi dakle, to ovo sad što idem dalje je vrsta cijepi, ali zato postoje recenzenti. Naravno. Recenzenti postoje, to ovo mi je kao čekaj, sam, advokatus, da li... dijaboli, dakle da cijepi ali čekaj, Mi djete... smo imali, pa meni bi bilo sram potpisati dakle, nešto, pa ne znamo što su dobili, pa ako nemaš vremena za pročitati. Pa čekaj, ali zašto da li djeca koja odgovaraju u srednjoj i osnovnoj školi, Jel oni moraju dati točne godine, jel pa, moraju naravno, dati točna imena, imena. More. pa onda zašto cijepitlačimo onda uopće s djecom, ako ne mora, ako dakle, onaj piše učbenik. Pa to, dakle, to je sve jedna nakarada i jedino što dakle ja ne bi, čak bi i greška bila fokus staviti samo se. na pitanje Domovinskoga rata se. jer bi nam promaklo i prvo stvorio bi se da onda je sve ostalo a zapravo još gori propusti su po mom sudu napravljeni u pitanju vrlo osjetljivom drugog svjetskog rata Naravno. i porača. Dakle, i ovo sada treba biti prigoda da to... Da se istraži ta, tu mrežu, taj, tu mrežu suradnika koji u stvari su povezani dakle, interesima. Dakle, to tako? je kartel. Kartel, to je pitanje nakladničkog oligopola i odgovora na pitanje koje su jednoga vrsta sižeja cijelog problema, dakle, koje su sve posljedice bile te takozvane liberalizacije tržišta okay, dakle, Ali Ti kao rješenje, dakle, e, ovo što ti predlažiš kao rješenje e, je u stvari da se, recimo, sad razgovaramo o povijesti, da imamo jedan, jedan uđbenik, uđbenik, da tako, je taj uđbenik onda obavezan uh, za, sve. za sve, da onda profesori i svi drugi mogu davati primjedbe na taj uđbenik u Naravno, smislu to je iskustva rada i postupak poboljšavanja. Na, ovdje nije, tako, ja sam sad prateći malo ovu pitanje, tako. mi smo svi sada na fokusirane na pitanje na, na na drugi način nema tu identitetsku, ali Naravno. ima jednu vrstu intelektualne, nema identitet je ne odvojiv, dakle i od nastaje matematike od svega, fizike od je bilo čega. Dakle, umjetnosti. rasprave su se vodile oko pitanja udžbenika za matematiku, kako oni nastaju, je li to dakle roba na tržištu mogu li odabirati, ne znam, učenici, još nismo došli do, do te faze, ali doćemo i do toga, nastavnici, može li biti ovaj ili onaj, kako, dakle, ne može biti situacija što znači, dakle, odabrat udžbenik. Ali, misli. ali u cijeloj to... toj priči, ali ono što je meni zanimljivo, da u cijeloj toj priči svih tih pogrešaka koje su ovdje navedene, ali sve pogreške idu u jednom smjeru, idu na uštrb, hrvatske povijesti, idu na uštrb hrvatskog istine o domovinskom ratu. Dakle, sve te pogreške, nema pogrešaka pa, koji idu ne, na uštrb nekog sam, drugoga. Dakle, zato sam uh, uh, rekao da prvo to je mješavina mediokritetstva, ne znanja, ali lukrativnih financijskih interesa, to je jasno. ali to je jasno, ali oni su uvijek u korelaciji sa vrlo jasnim ideološkim, političkim i parapolitičkim pozadinama sa stanovinim jedna u takozvani sad to je sad met, u metodici cijelog tog koncepta dekonstrukcije zapravo klasičnog obrazovnog modela to se zovu očekivani ishodi jeli. zapravo stanoviti, jer mi imamo problem da pro, klasično obrazovanje je pitanje o, visokog obrazovanja, pitanje ove bolonje i slično. Mi ovdje samo sa našim, sa poseb, našim posebnicima, dakle mi nazućimo jednom širem procesu propadanja i urušavanja klasičnog ideala, dakle humanističkog obrazovnog ideala, to jednako vrijedi za Veliku Britaniju kao i za hrvatsku dakle to je, jedan, to je jedan širi problem reklo bi se šira takozvana agenda i akteri uključeni u sve to kada se vidi njihova međunarodna umreženost kada se Video, kada bi se samo rašlanili svi ti pusti seminari za nastavnike, podučavanje, ti takozvani očekivani ishod, a očekivani ishod propisuje neko drugi, a onda se autor ili uđbenika samo treba prilagoditi svemu. Tome vidi se da je riječ o jednoj vrlo sofisticiranoj, interesnoj mreži koja će se sad u sljedećim danima i tjednima, ako netko ne kaže da je to ne tema a i to je da, moguće. moguće ovaj će se kriti za dosjetki pokušajima cenzure slobode mišlja potrebe za mišljenjem pluriperspektivama pluralističkim ovo ono što je sve točno što se tiče historiografije znanosti ali to ne vrijedi na taj za učbenik, način tako. za udžbenike udžbenik ne može stvarati konfuziju zbu njivati dakle on ima vrlo jasni instrument je jednog legitimnog vrlo jasnog cilja i to ne treba kriti i to je u svakoj zemlji ali meni je zanimljivo bio za ovo, što se spomenuo gospođu koren kao laiku e, pročitala sam taj jedan njezin komentar na stranici Um, dakle, gospodina Jankovića, historiografija, za koji su svi mediji u Hrvatskoj koji su ga prenosili zaboravili uključujući Hinu. navesti da je navesti on recenzent, on recenzent pa, te iste izdavačke pa, daravno, kuće. Jer, I da pa, je on u sukobu interesa kad brani udžbenik te izdavačke kuće. Ali naravno, ali njegov legitimitet u cijeloj toj priči, da je on profesor na Filozofskom fakultetu izmišljena je i nova disciplina, to se zove javna povijest, da. dakle on se ni ne bavi prošlošću, nego se on bavi, po mom sudu, na komesarski način, kako bi se trebalo koristiti povijest za potrebe sadašnjosti. To je možda i zanimljiva disciplina, prijedi i o tome razmišljati, ali mene kao povjesničar to nikad nije zanimalo, mene je zanimalo. Što se stvarno tra... što dogodilo. Što <laughs> se dogodilo i naravno u jednom interpretativnom okviru povjesničari nisu eunusi, dakle oni ne mogu biti lišenih historiografija, u tom smislu nije egzaktna znanost poput. Naravno svi mi imamo kontekstu u kojem smo odrastali, vrijednost ni ovaj i ona, ali zato postoji slobodno društvo u kojem će se, u kojem će se sučeljavati različite interpretacije i ja nemam ništa protiv voditi raspravu o tome li zagrebački nadbiskup Alojz jeste pinac, odgovoran ili nije, odgovoran za ono, dakle, za odgovornost takozvanu nepostojeću Hrva, politike za izbijanje rata i slično, dok i u ostalom to i činimo, ali to ne može biti u udžbeniku povijesti to točka. Jasno, gospodine to Hajdaroviću, nađi nakladnika, Svaki dan objavi jednu knjigu, knjigu o hrvatskoj o tom, tako. povijesti, živimo u slobodnoj zemlji, koga to zanima, taj će čitati, ko, ko ima problema s takvim interpretacijama, ko ima kompetencije, on će Odgovorit, voditi polemiku, knjigu, odgovarati, tako ali ne može hrvatsko školstvo biti plijen te tog jednog sofisticiranog kartela za kojeg znaju samo dobro upućenja, o kojem hrvatska javnost ne zna ništa i to treba biti epilog ove rasprave ako se ona održi ili duže od pet sljedećih pet dana u javnom pa da, prostoru. Pa. Ja, ja, mislim da, ja mislim da se zahvaljujući brojnim profesorima povijesti kojima, koji razumiju ovo sve o čemu ti govoriš, da se ta rasprava cijelo vrijeme vodi. sa mi smo ju sad iznijeli na površinu. Ja? Oprosti, samo da, je samo to, da ne još zaboravim. Jedan vrlo... Dakle, Mene zanima još ova, te, mislim važno pitanje toga ukidanja povijesti u strukovnim školama. Ah, naravno. Dakle, to da ti djeci oduzimaš učenje povijesti radi toga što oni idu u strukovne škole, što su odabrali zanimanja za koja vjerojatno neće Dakle, To je tendencija općenito divinizacije onoga što se naziva STEMA i slično. Zapravo, to je jedan globalni fenomen zapravo Obezvrijeđivanja humanističkih znanosti. dakle znanosti koje jer one nisu tr, one se tretiraju sa one ili trebaju biti u funkciji ideologije kao, kao što je slučaj da. ovdje u funkciji tržišta a tržišta nažalost nema. zato nema ja sam uvijek kako se zove čak kao ministar kao dosjetku ali uopće ne da bi humanističke znanosti kako ih tretiraju ministri i ministarstva znanosti zapravo je izdvojio iz resora ministra znanosti i prebacio ga u resor ministarstva, ministarstva kulture dakle to ima to nažalost to je jedan, jedan od važnijih problema to je pitanje glazbene kulture pitanje e, onog primjene povijesti umjetnosti hrvatskoga jezika dakle povijesti zemljopisa pitanje uopće uloge klasičnog obrazovanja grčkog i latinskog dakle sve to kao dio jednog šireg europskog a evropskog procesa se dovodi u pitanje a kod nas onda uvijek još nakaradnije i naravno uvijek povezano sa stanovitim ide, identitetskim dvojbama, ali uvijek iste naravi. Dakle, uvijek se do, žele temeljna identitetska kulturno-nacionalna uporišta hrvatskoga naroda dovesti u pitanje, stvar, stvoriti jednu konfuziju izbrku. i zbrku. I vi ste spomenuli, i to je vrlo važno u konačnici na nastavni proces ne čine samo udžbenici, čine ga učenici i ono što je vrlo važno nastavnici. Dakle, i ovo je uvelo i kontroverze i jedan nemir među nastavnike, jer nastavnici su posebno oni koji su predani učenicima koji vole svoj posao, a to je još uvijek većina njih, bez obzira na potplaćenost, dakle ne može nijedan Hajdarevićev uđbenik obvezati nijednog nastavnika koji konačnici je završio po uvijestima uvijest, vlastita stajališta i zdrav, zdrav razum. razum da u nastavi primjenjuje taj ideološki eksperiment a još nešto to onima koji misle da bi se mnoge stvari promijenile i ako bi sada ne znam pisao se udžbenik neko drugi s nekom drugom pozadini mi moramo biti svjesni vremena u kojem je uopće Važno, službenika nije ista sada i kao prije stotinu godina. I zato svaki pokušaj bilo koje indoktrinacije unaprijed osuđen proces živimo u post tehnološkom dobu, interneta, dostupnosti, zapravo predostupnosti svih mogućih informacija i zapravo svi su zabludi koji misle da je ovdje riječ o ovoj ili onoj indoktrinaciji ili u 21. stoljeću ta vrsta indoktrinacije u konačnici. Jugoslavenski komunizam je koristio zapravo i cijelu svoju prosvjetnu politiku sadržaja udžbenika za svoje ciljeve dakle oni su se tako reći u par mjeseci raspali kao kula od karata, ali, ali... žive još uvijek preko tog jednog duha metodologije podjela na poglavlja i slično, to su sad metodička nekakva pitanja, dakle mi samo izbacimo ovo, bacimo ovo postavlja se pitanja, pa koja je razlika osim tehničke naravi, boje, slika i slično koje tad nisu postojali u konceptu ne znam, uđbenika u Socijalističkoj republici Hrvatskoj i danas, ali to je sad jedna to je, ali druga ova tema. Ali ova tema ja ne mogu shvatiti da u vremenu gdje kao što si rekao, mi znamo da su mladi ljudi izloženi danas ogromne količine informacija gdje svi pričaju o kritičkom razmišljanju, pa kako može taj mladi čovjek, sutra odrastao čovjek, kritički promišljati ako on nema povijest, ako on ne zna povijest. Pa. Dakle, cijela ta priča oko ukidanja u strukovnim školama ne može biti u interesu budućih hrvatskih punoljetnih građana niti u interesu Naravno, hrvatske je, države da im se do ukida do, i do Hrvatskog sabora je došlo do nekoliko prosvjeda inicijativa pa, koji ukazuju na to, ali to se opet postavlja pitanje koje meni do kraja nije jasno tko su te sive eminencije u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, agenciji za odgoj i obrazovanje i svim tim Koji pustim. Koji Tko su tu svu? Dakle, ja, ja ne mogu, dakle, opet se vraćam na ovaj slučaj. Kako je, mo, ne, nije pitanje kako je ovaj udžbenik maknut, kako se on našao, kako Tako je to je, moguće. Kako on mogao tko su doći tu ljudi na I nije opće odgovornost autora, mene ne zanima. Nego, ko ste recenzenti, gdje je politička, gdje je politička odgovornost. Pa da, ali e, vezano sad, e, otvaram novu temu za idući razgovor na kraju smo emisije ali dakle kako je moguće da je u interesu ovog što si ti rekao dakle da je u interesu hrvatske države da je u interesu institucija hrvatskog društva i hrvatskog društva da đacima koji se pripremaju za zanimanja koji neće studirati, da oni nauče povijest kako je, kako je moguće to u njihom interesu To sigurno nije, nije u se interesu Sutra će se reći Da se ne treba učiti hrvatski Jezik u konačnici Većina za zna engleski srukov, da. Zna, Engleski ili dovoljno imate elementarnu Pismenost navodno za te poslove Koji koji će se raditi nakon strukovnih škola, dakle to je sve... Koje je to jedan... Je tih džaka u stvari? Čiri, tu sad dolazimo uopće do pitanja recimo sustava znanosti, dakle na, me, name... to je bilo... Di... Bilo je i bit će dio rasprave o važnosti zakona o hrvatskom jeziku koji je službeni jezik u Republici Hrvatskoj gdje imate činjenicu da se moraju nekakvi radovi pisati na moraju na engleskom jeziku i slično što je potpuno zapravo protu protuustavno i slično. Na nažalost, dokle, sve dok neće biti to pitanje, dakle, osviješteno o važnosti identitetske politike, važnosti pojedinih resora u tome mi ćemo ovdje imati potpuno nebitno koji je ministar ovaj ili onaj ili jer Fuchs, njegov fuks ili ne znam ko, jer zapravo ili njegovu ili jovanović jer svi rade njegov radi jedna, jedna nevidljiva nazovimo je prosvjetno interesna duboka država koja je kapilarno u tim zgradama ministarstvo postavljena njezini vanjski zaštitnici zapravo oblikuju ključne, ključne prosvjetne politike a ne hrvatski sabor koji donosi zakone, koji naravno transmisija vlade, a vlada transmisija tih zakolisnih interesa. Ovo je odlično, opet vraćam se. prigoda nisam želio biti osobano, voditi imena da, i slično, pa nije li, ovo, to su da. njih su moje kolege, neki od njih su mi profesori, bili i slično, ali potpuno jasno da se radi o jednom kartelu, vrlo jasnom, jednom lobiju, koji se nažalost institucionalizirao, ima svoja uporišta u pojedinim udrugama, katedrama na hrvatskim sveučilištima i naravno političku zaštitu u ministarstvima neovisno takozvani lijevim i desnim. Dobro, barima. ja moram reći, ja, meni je, evo, drago mi je da je ovaj udžbenik e, povučen, da ga je ministar povukao. E, mislim da je to prvi korak, slažem se s tom. Meni to je prvi je, korak. Prvi je korak, meni je žao roditelja, učenika i nastavnika koji su dovedeni i ne bi želio da se svede samo na to da jedini dobitnik tog povlačenja budu dva sup, suparnička ne, nakladnika ne, ne. koji će naravno sada se naći u jednoj lukrativnoj položaju, Nisi, jeri, ali je. siguran sam, to jest ne smije biti tako i treba jasno reći, ja ću biti vrlo ovdje jasan i kritičan, po mojim mjerilima i recenzenskim uvidima niti jedan uđbenik, niti jedan uđbenik bilo kojeg nakladnika za četvrti razred srednje škole i osmi razred osnovnih škola ne bi ne bi prošao moj recenzenski pravorik. Nije to stvar do autora i to je posljedica kurikula i okvira koje se nameće autorima udžbenika, Znači, to je jedno kompleksno i široko pitanje koje ste među ostalim vi, javnost vas sada dio javnosti Prebacuje to kao na nekakav sukob između, niti ste vi povjesničari, okren, man, tako? dakle, to relacija, vi ste samo bili jedan, parim ja, tako vidim, jedan dobar početni medij, rasprava se treba voditi, ne šta je rekao Narod HR, ovaj, onaj, Željka Markić, dakle, ne. povjesničari da konkretni je. akteri ministarstvo znanosti i tako takozvani rasprava I u konačnici struka, struka, struka da, treba reći je, je. i onda ovo što si rekao ja ne, ne vidim logičnog razloga da mi imamo više udžbenika iz povijesti ako se proces tog jednog udžbenika posloži da bude u skladu sa Tako znanošću i onome što je, i onome što je obaveza obrazovnog sustava u, u Hrvatskoj. A onda u konačnici roditeljima i svima bi bilo lakše jer bi sva djeca učila iz jednog udžbenika, mogli bi ga nasljeđivati i koristiti, imali bi stvari puno jasnije i preglednije i odgovornost u konačnici, jel bi bila jasna. Ništa Zlatko, puno ti hvala za ovaj razgovor, mislim da si otvorio dodatne, dodatna pitanja koja su izuzetno važna i slažem se da je povlačenje ovog Hajdarevićevog udžbenika, treba biti prvi korak u dobrom smjeru, a ne kraj priče. Jasno hvala. Hvala ti na pozivu. Svim gledateljima želim sretan Božić. I svako dobro u novoj godini koja se nadam se, to mislimo za svaku ova posebna iz posebnih razloga. Treba imati jednu vrstu katarzičnog i prekretničkoga obilježja u hrvatskom političkom, ali i društvenom životu. Dobro, hvala ti puno. Vama, dragi gledatelji, puno hvala na pozornosti. Evo ja vam želim sretan Božić također i pozdravljam vas do sljedećeg.